Ja ću pokazati, to jest predočiti vam kako se ponašaju HEP i Vlada Republike Hrvatske prema lokalnim vodovodima. Primjer mogu navesti vodovod Cetinske krajine gdje je godinu dana prije uvođenja mjera, to jest prije krize, 2 milijuna kuna godišnja je rata bila. Da plate vodovodi kako bi moglo uopće opstati u dole brdsko-planinskom području. A sad prije mjera 2 milijuna kuna u jednom mjesecu. Da će tako omogućiti hvarski kartel i Pavi Vujnovcu da 500 megavata dođe 2 milijuna kuna mjesečno vodovod koji je doveden na rub. I ne samo da je doveden na rub, nego taj isti HEP je sponsor svih manifestacija i upumpalo je se stotine milijuna eura. Milijardu eura. Evo sad će i Sinjska alka, prošle godine sam pisao, upozoravao to ministru, neće da prime lokalne čelnike, to jest mene kao većinskog vlasnika i još određenog čelnika, da razgovaramo da nam riješi taj problem. Ne žele, nego žele da poskupljujemo cijenu našim građanima, osiromašenim građanima. Sad je Sinjska alka uskoro, naravno da ih sve očekujemo u alkarskom gradu pod stijegom naše čudotvorne gospe Sinjske, pa kako i nije sramota doći sist na ove pljačke i tome narodu raditi ovo što radi. Isključivo iz razloga, prije svega što sam ja gradonačelnik, jer sam im kamenčić u cipeli, a nebitno ko je gradonačelnik i ne bi trebalo biti bitno. Stoga još jednom, ovaj kartel što je napravio prema narodu, hrvatskome narodu, je primjer vodovoda Cetinske krajine gdje ga doveo na rub propasti, a provodi najveći projekat u povijesti za očuvanje rijeke Cetine, a to je aglomeracija Sinj Cetinski kraj. I ne samo taj najveći projekt koji provodimo, nego rijeka Cetina proizvodi 3 puta više električne energije nego nuklearka Krško koja daje našoj Hrvatskoj. Prema tome još jednom, ovu pljačku ja kao gradonačelnik ne mogu zaboraviti. 10 puta sam pisao dopise da se nađemo i sastanemo kao legalni izabrani gradonačelnik da riješimo taj problem. Međutim, njima je bitnije kako opljačkati pare preko tajkuna kao što je Pave Vujnovac i ostala klika koja je dobivala za jedan cent dobivala je megavat koji je kupovan po 45 eura. Sramotno, neizdrživo. I evo, ja još jednom pozivam na alku, organizirat ću im svečani doček, jer mi smo Sinjani gostoljubljivi, naravno, sve skupa vas pozivam, dođite na alku, jer jednostavno da vidimo kako će se smijati narodu u lice, kojima su pljunili u lice, kojega su opljačkali sa svečane lože. Dakle, samo kratko dodatak na ovo što je Miro rekao. Vodovod Cetinske krajine u jednom mjesecu struju platio 2 milijuna kuna. U jednom mjesecu. Zanima me koliko je tu količinu struje platio Vujnovac i plinski tajkuni, dakle HEP-u. Znači u jednom mjesecu 2 milijuna kuna za isporuku vode građanima. A za njihove džepove je 1 cent ili nešto više megavat sat struje.